ne citiraju zbog gluposti. Predsjedavajući državnog predsjedništva Dragan Čović sastao se sa rukovodstvom oba doma federalnog parlamenta, pokušao je, kako kaže, motivisati parlamentarnu većinu na rad. Plan je teže probleme, odnosno zakone oko kojih nema zajedničkog stava, ostaviti za narednu godinu. Javnost je svojom izjavom ponovo šokirala predsjedavajuća Doma naroda. Lidija Bradara smatra da nema potrebe trošiti budžetska sredstva i sazivati sjednice na kojima bi bio mali broj tačaka dnevnog reda. Zaboravljajući izgleda da upravo iz budžetskih sredstava prima nekoliko hiljada maraka plate, iako ne saziva sjednice. Ja mislim da je nepotrebno trošenje proračunskih sredstava sazvao sjednicu radi 4 točke dnevnog reda. Mi ćemo svakako sazvao sjednicu kad ovaj proces krene i mislim da se može puno toga istići i nismo mi ni u kakvom zastoju. Ono što je problem kako na neki način u parlamentarnu većinu motivirati da neke od problema koji su nas do sad opterećivali u hodu riješimo, jer nam je ostalo vrlo malo vremena. Mislim da će nam trebati jedna inicijativa ovih dana na razini ove tri stranke koje čine većinu u Federaciji Bosne i Hercegovine, kako bi oko ključnih tema zauzeli zajednička stajališta. Informisali smo predsjednika o stanju u Federaciji, o radu ovog parlamenta i o namjerama koje želimo postići da Federacija stabilno okonča 2017. godinu, a također i uđe u jedan dosta stabilan period u narednoj 2018. godini u duhu reformske agende kao jednog mandatnog dokumenta.